Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u još jednom Prestisimo. E, nastavljamo večeras razgovor sa direktorom turističke zajednice Dubrovačko-Neretvanske županije, gospodarom Julijom Sagrotom. Dobar večer, još jedan put u Prestisimo. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Evo, razgovarali smo prošlog puta puno o održivosti turizma, o, o specifičnosti e, destinacije naše županije, o s, nekim planovima kako produžiti sezonu o, onih 60 i e, kusur manifestacija koje će pomoći u cijeloj toj priči. E, no, što biste rekli, koji dio naše županije zahtjeva najviše posla? Ajmo reći to tako. E, gdje bi trebalo najviše raditi, odnosno gdje se zapravo najviše i radi? Ja vjerujem. Pa gledajte, mi imamo županiju koja je podijeljena na turistički na klastere. Dubrovački klaster koji obuhvaća Konavle, Župu, grad, Primorje i Mljet neposredno s njima su stvarno jedna cijelina specifična i to je izrazita aviodestinacija. I samim tim imaju i specifične potrebe na ovom podneblju. Ali moram reći da je ovdje jako u odnosu na ostatak, osim iznimno Kočule, koja stvarno je specifičan proizvod i prosjek grada Kočule turista koji dolaze može se definitivno usporediti sa prosjekom koji dolazi na područje Dubrovnika. Ostali klasteri su izrazite autodestinacije, i manje sredine te jako puno posla se zapravo zahtjeva i kako dostići razine i približiti ih onemu što ima klaster Dubrovnik. Sada kad usporedite i Lastovo, i Kuočulu, Pelješac, Neretvu, pa ja, ja moram reći da kad usporedite Neretva kao jedan specifičan proizvod koji je apsolutno ne prepoznat vani u promocijama, a imamo ga tu blizu. I mislim da i najviše napretka realno možemo tu postići. Evo moram napomenuti zapravo sad jedan događaj koji je vrlo bitan, koji smo se prijavili HTZ-u i dobili od HTZ-a zapravo priliku da ugostimo za 20. godišnjicu, to se radi o Zlatnoj penkali, i ugostit ćemo jako puno novinara, blogera i svih onih koji su posljednjih godina dobijali nagrade i pisali o Hrvatskoj. Radi se negdje između 60 i 70 novinara, specializiranih i samim tim smo jedan koji od programa koji će se održati ovdje u završnu večeru 9. u Lezaretima bit će i program odlaska u Neretvu. Znači ideja je da se pokaže ta Neretva e, jako puno tih novinara da vide što ima jako e, privlačnih stvari od specifične eno, gastronomije sa jeguljama, žabama i tim plavim rakom koji je sad došao koji govore da je vrlo vrlo ukusan Pazite malo prije sam spominjao i Bird Watch Festival koji je sasvim jedna novost i specifičnost koji zanadili biste se kolika je posjećenost, pogotovo Engleza koji to vole, a da ne govorimo kulturno-povijesna poveznica sa Naronom je fascinantna kada one vide taj muzej, da je tu bio jedan rimski grad i s takvim ostacima na našem podneblju moram reći da je, da je cijela priča vrlo, vrlo potencijalna. E, tako je, ima tu zaista on, puno toga što, što sami moramo još sami još moramo otkriti. No, evo, spomenuli ste te novinare, blogere, e, nevjerojatno je koliko u današnje vrijeme e, jedan bloger, neko koji ima 3 milijuna pratitelja, može napraviti samo s jednom objavom. I to je jedna vrsta promocije na koju, evo, čini se i te kako mislite. Istina. E, gledajte, E, jako puno e, imat posla oko toga. To ovako ne zvuči je, zanimljivo, ali kako zapravo da budem plastičan od te cijele šume i zabrati kvalitetne, jako puno se radi na tome da se uopće proberu u kontaktima sa predstavništvima, sa medijskim kućama, sa jesu li to blogeri koji bi mogli biti naša cilja na tržišta ili influenceri. Tako da, da, potencijal je ogroman, ali je realno jako malo njih tu koji su baš te kvalitete koje nama treba. Jer isto kao što smo govorili, turizam e, na našem podneblju je dosegao jedne razine, vršne pomeni, pogotovo u, u periodu visoke sezone, gdje mi sad e, više imamo prilike okrenuti se specifičnim segmentima turizma koje smo malo prije spominjali, da ih ne ponavljam, ali na takav način isto e, gledati i dovesti e, vrhunske blogere, vrhunske e, novinare, novinare, agente, koji e, mogu e, dovoditi e, ili utjecati na probrane turiste. Evo, jedna španjolska, čini mi se, TV kuća sa ne znam koliko milijuna gledatelja snimi jedan mali segment o sadžalama na našem području i e, napravi zaista veliku promociju. Te stvari se znaju i slučajno događati, međutim, kako kažete, veliki je to posao. A dobro odrađen posao izgleda vrlo jednostavno. Da, istina, izgleda. Da. Evo, e, kakva je suradnja s lokalnim dionicima? kad govorimo o promociji turizma Županije? Pa gledajte, ja bih rekao da je suradnja vrlo dobra. Da može biti bolja, naravno da uvijek može biti bolja. Moram napomenuti da, evo, gledateljima koji ne znaju da turističke zajednice zapravo imaju turistička vijeća gdje su unutra često sjede probrani visoko pozicionirani ljudi u svojim tvrtkama, što hotelima, što agencijama, privatnom smještaju, predstavnici, ugostitelja i tako dalje. Sada, takvi ljudi jako puno utječu i na naš program gdje, kojim smjerom i njihovi savjeti su tu nezamjenjivi. Ali recimo, Evo da napomenem opet jer volim govoriti često o konkretnim stvarima kada govorimo o suradnjama sa našim agencijama. Evo imamo ove godine vrlo dobru suradnju s nekoliko agencija gdje ćemo, gdje smo odlučili prihvatiti, to jest podržati dolazak visoko kvalitetnih, to jest zapravo elitnih agenata za tržište Brazila, Južne Afrike i SAD-a. Mislim sva ta daleka tržišta su još uvijek tržišta koja nama nedostaju. Uh -huh. u onom segmentu i objemu u kojem su bila uh, pred COVID periodu, ali uh, i nevjerojatnog su potencijala i naravno da oni koji odluče prevaliti toliki put uh, su u pravilu i visoko kvalitetni uh, turisti. Tako da ti agenti i programi, to je shodogrami koje radimo uh, s njima, uh, zapravo želimo im pokazati sve ostale stvari koje smo spomenjali malo prije i samim tim se nadamo da će uh, dovesti probrane goste. Probrane i za aktivne goste. A, tako. E, što mora zapravo biti tako? Kako planirate promovirati održivi turizam u Županiji? Održivi turizam je po meni usko vezan sa autentičnošću. E, ako se sjećate, govorio sam bio o agroturizmima, o opg ovima Kada maknemo e, Dubrovnik sa strane koji je magnet sam po sebi, i koji evo sve više i više vidimo City Break destinacija kako privući te sve ljude e, i pokazati im zapravo što naše ruralne sredine nude pa ne samo i ruralne ali većinom ruralne moram ovdje e, napomenuti da e, dubrovačko županija ima jedan jako dobar projekt koji mi podržavamo zove se zlatna naranča mm -hmm. koja je zapravo pokazala i koja potiče kroz nagrade e, izvrsnost e, kroz e, lokalne agroturizme i iznenadite se kroz Županiju koliko ima takvih e, agroturizama, jer kad govorimo o autentičnosti, autentičnost je e, strahovito vezana uz ono što vi možete pre, prezentirati e, gostu. A to su samo lokalni ljudi, lokalne obitelji i kad familije rade e, unutar e, turizma, rade to sa srcem. Jer e, Budućnost turizma će biti usko vezana sa radnom snagom. Ja često želim i, i volim reći da u turizmu, ako ovako nastavi, neće biti nikakvih problema osim radne snage. A kud bolje kad imate autentične proizvođače koji usput nude od smještaja, kvalitetnog doživljaja u destinaciji, obilazak vinograda, vinskih cesta, specifične ostale eno gastronomije, tako da ja mislim kad stranci svi iz ovoga što sam ja vidio vide našu gastronomiju budu oduševljeni. Zapravo je to stvar koja treba se poticati i to je možda ono što bi ljude moglo i vratiti na naša ruralna područja koja su, evo recimo u Dubrovačkom primorju, u velike napuštene pa da možda i naj, nažalost najprazniji dio je našeg ovdje podneblja dubrovačko primorje i šteta je jer jako puno tih ljudi i sljednika živi u gradu e, ali evo ja opet moram okay. istaknuti da, da imamo primjere oko nas, poput Konavala, koje su sa agroturizmom postali poznati na razini Hrvatske. Kad negdje otiđete i kad pričate o agroturizmu, pazite, Konavle se uh, spominju kao primjer, gdje je stvarno što god mi, kad vidimo i kad razgovaramo i kad šaljemo malo prije što sam pričao od raznih novina, ragenata i tako dalje na teren, u Konarima bez problema se dogovorimo za sve što treba i pogledajte sadržaj koji se tamo razvio od ATV-a. Pazite, tamo imate sad četiri ili pet konjičkih e, klubova, e, imate, e, ma mislim, e, agroturizme koji su čisto vinski, čisto... Ne, ne znam opisati, stvarno i ta renesansa Malvasije Dubrovačke je učinila jako puno. Tako da su konale su jako dobar primjer kako lokalno stanovništvo. I van sezvane, ne samo sezoni. apsolutno. Dakle, Božić u Konavlima. Kopri, Eto, su, i vi to znate, Božić u Konavlima, i su, znači... Tako, i tu su i festivali domaće kobasice, pa, sve se iznosi vanka na najbolji mogući. Ok, pa jeste, mene su zvali e, naši kolege iz Splita da čuju da ima vrhunski događaj oko Božića u Konavlima, Fet. da planiraju doći. Eto, gledajte kako, kako zapravo E, takva ta jedna manifestacija i općenito sve oko toga e, može imati nevjerojatne benefite za okruženje a dobar glas se daleko čuje tako je e, kulturna baština koliko je ona važna za turizam u dubrovniku u okolici još i više pa gledajte iznimno, iznimno. iznimno je važna. iznimno je važna i ostavština naših djedova na našem podneblju nam zapravo samo pokazuje koliko mi moramo biti odgovorni prema toj ostavštini, jer nemojmo se zavaravati veliki dio turističkih rezultata, dugujemo toj baštini. Ali moramo ovdje napomenuti i pohvaliti društvo prijatelja starine, to je enorman posao koji je napravljen i pazite, opet govorim, to najviše vidite kad otiđete negdje u druge krajeve Hrvatske, kad uh, vam kažu da su apsolutno ljubomorni na... Uh, bez obzira što imamo bogatu kulturnu baštinu, uh, zapravo i na održavanje te iste. Uh, soko kula u konalima, mlinice na rijeci Ljutoj, Kneževi, dvorovi po Primorju, konavljima. Gledajte, imate ston. Ja kad pogledam ston, to je renesansa. Ston prije 15 godina i sad. I tamo kad ljudi dođu, to je ostanu, ostanu u nevratnom šoku kako to prelijepo izgleda. Tako da se jako puno ulaže u obnovu baštine, nevjerojatan je pokretač, što smo malo prije govorili, jer Britanci, Irci, pa čak i Amerikanci imaju istačan ukus i pogledajte samo gdje oni odlaze. Odlaze na jako puno destinacija unutar županije koje su uh, vrlo visoko kulturološki razvijene i samim tim uz ovo što smo nabrali od Dubrovnika i okolice Kuočula, je također jedan ogroman magnet i uh, jednostavno kultura i kulturna baština nam donose visoko kvalitetne goste. Apsolutno, a svako mjesto ima neku priču koju vrijedi ispričati i potaknuti. Kakav je stan stav županijske turističke zajednice prema kruz industriji? Spomenuli ste um... to kao dobar primjer, pa jesam, spomenuo sam to kao dobar primjer, znači 400 ticanja po informacijama koje su nam date sa tisuća turista nam pokazuju zapravo da je to došlo na određeni optimum. Pazite, bez te industrije ne možete, to je jedan u vidu industrija, svela se na nekakve razine koje je, su zapravo prihvatljive gradu. I ja to gledam sa jednim drugim stajalištem. Često puta kažu takav gost dođe pa kupi ne kupi suvenir, možda poliže jedan sladoled, ali ne bih ja rekao da je to tako. Te ljudi obiđu destinacije mnoge i kad vide destinaciju, ja sam uvjeren da jako puno njih, a imamo takve povratne informacije, se vrate i odluče tu biti na ljetovanju ili u city breaku malo bolje upoznati destinaciju. Mislim da je kruz industrija sama po sebi e, vrlo bitna za, na kraju kreva i za promociju same destinacije u kojoj kruzevi dolaze. Tako je, oni imaju jako malo vremena, kad vide samo na jedan dijelić, jedan dio njih poželi se vratiti, to je jasno. Apsolutno. Zimski, zimski period, što se tu može napraviti? Kako ste rekli, Dubrovnik je 365, gotovo. Što se može napraviti u ostatku Županije? Pa dobro, u ostatku Županije na cjelogodišnjem turizmu nema mi preduvjeti za to. I ne hmm. trebaju ni biti. Ne trebaju ni biti jer Dubrovnik može imati 365, pa se i on bori s time. E, znate i sami da je stara priča koja je bila, te imali leto, ako nema leto, a neće biti otvorenih hoteli ili restorani ili obrnuto. Ajmo reći da smo ove godine konačno probili led. I Ryanair nam je već sad na početku pokazao da nisu to tako loši gosti ko što su mnogi govorili da će biti. I ja moram reći da smo mi zapravo iznimno zadovoljni sad strukturom takvih gostiju. Jer i povratne informacije kad pogledate u po gradu govore da rade kod je šesti mjesec za ovom periodu kad je to bilo. Dobro, treba još pošteno da i vremenski uvjeti jako puno igraju pred i po sezoni i da je sve išlo na ruku, ali neka je. Zimski letovi prema Frankfurtu, Beču, londonu i dublinu znači tri uh -huh. rane reta prema londonu beču i dublinu imamo croatie uh, Airlines prema frankfurtu na će nam zapravo pokazati uh, što i kako će izgledati to uh, ove zime uh, hotelijeri sam siguran uh, će raditi jer već uh, smo mi imali uh, protekle godine na području grada dubrovnika sedam osam hotela otvorenih imali ste i na kočuli jedan u Orebiću, jedan... E, mislim da su hoteli svjesni toga i bez problema će popratiti to. E, vidit ćemo, ja vjerujem da ima jako puno i gostelja koji će odlučiti e, ostati otvoreni i raditi no. na takav način. Gledajte, ja sam svjestan da problem radne snage e, je usko vezan sa turizmom 365, jer jako puno posla se na, na, na neki način odvija u glavninama sezone, predsezoni Pre ja znam da su ti ljudi umorni, tu imate jako puno toga od preraspodijele radnog vremena, ove godine jednostavno ne. cijeli mindset bi se trebao ne. promijeniti u glavi i da bi imali turizam 3, 6, 5 morate imati više ljudi. E sad, Amo vidjeti kako će se odbiti ova sezona. Ja se veselim, zimska, kako će to izgledati. To nam je jedan okidač i vidit ćemo kojim ćemo... To se ćemo, vidimo za 5, 6, 7, 10 godina. <laughs> da, da. Ba, ja ne bih rekao jer vrlo brzo se to sve mijenja nakon COVID-a. Gledajte, treba reći otvoreno. Jako puno ljudi E, i ne želi raditi cijelu godinu. Želi se odmoriti, da, želi otići, to je njihovo legitimno pravo, ali je činjenica da jednostavno kad mi imamo turiste ne smijemo izgledati prazni, ne smijemo sebi dozvoliti da nemamo gdje ne. odvesti mi naše agente kad dođu ili neke novinare, a to se znalo događati. Tako da... Uh, svi moramo uh, se malo više okrenuti a ja vjerujem da su svi sad više svjesni da, no, jasno. da jednostavno destinacija zaslužuje zaslužije maksimalnu pozornost evo turizam odavno nije ono što je bio prije nekoliko desetaka godina dobar hotel lijepo plaža lijepo vrijeme uh, Gost zahtjeva puno više koje su aktivnosti koje Evo, naši gosti najviše preferiraju. Znači, što treba gurati naprijed? Osim tog nekog ruralnog turizma, jasno je. Pa gledajte, aktivnosti su, kad gledate, raznolike. Pa vi danas ne. imate nevjerojatnu ponudu na pod... Mislim, meni je lakše to govoriti sa stališta Županije. Ali kad gledate uh, Viganj i Dolinu Neretve sa kajti surf turizmom je, koji tako. je eksplodirao za njih uh, 7-8 godina do razina na koje se mi nismo nadali... Uh, Malo sam spomenuo 4-5 konjičkih klubova u Konavlima za, za specijalizirane goste. Jako puno imate i ponude ATV, safarija, kajakinga. Ima jako, jako puno toga što može hiking, rute, bird watching, kojeg ste prelepa, pa i taj bird watching je nevjerojatna <laughs> specifičnost. Tako da imaju što za zaviditi, ali ne smijemo se zavaravati. Mi smo Uh, grad na moru, živimo od ljetnog Jasno. turizma Jasno. i sunce i more uh, kojeg svi nešto uzanje vrijeme srame ga se reći, ne smijemo se sramiti reći, to je naš glavni proizvod, uvijek će biti sunce i more i kulturna baština koju smo naslijedili ako je budemo kvalitetno državali, jer uh, naše more je, uh, trebaš ga voliti, a zapravo je glavni resurs, i evo, uvijek. nekako uvijek skačem s teme na temu, ali svjesni smo svi toga i kroz tu održivost kad govorimo o uh, održavanju istog tog mora, jako puno uh, treba vratiti to moru. I evo, m, turistička zajednica Dužačko-Necanske županije je, evo prije, nekoliko dana raspisala natječaj prema lokalnim turističkim zajednicama i odlučila je izdvojiti određena sredstva za podršku e, čišćenja e, podmorja, rijeka, jezera na području naše županije gdje se veselimo e, takvim akcijama i podržat ćemo ih još više i pogotovo poticati u predeljima gdje nema toliko sredstava ako što ima negdje drugo jer vrlo znate koliko su takve akcije zapravo hvale vrijedne Tako. jer brane naš glavni resurs. Tako, evo, zašto bi bio jedan dobar tim building firmama poći očistiti neku plažu? Pa recimo. je, apsolutno i to. I apsolutno i to. I ne, to je jednostavno resurs koji ostavljamo nama, Tako, evo, djeci, Uz koji smo mi možemo salagati koliko hoćemo, svi indirektno ili direktno vezi. Apsolutno. Evo, kakva je suradnja tz županije s drugim gradovima i županijama? Pa mi imamo jako dobru suradnju sa našim dalmatinskim turističkim zajednicama, regionalnim turističkim zajednicama i s likom. Moram napomenuti tu liku, ona ima taj dio paga i priobalja, pa evo često. Našli smo jedan zajednički jezik, već ima nekoliko godina, to stvarno evo moram zahvaliti mom prethodniku jer on, koliko sam shvatio, je bio jedan od glavnih poticatelja toga što se tu zapravo radi. Mi imamo jako puno sajmova koje idemo sa potpokrovodistenstvom HTZ-a. Određen dio sajmova gdje mislimo da imamo i prezentacija zajednički jezik i zajednička tržišta, idemo sa tržičkim zajednicama koje sam nabrojao. Tako da imamo jedan dobar sporazum i stvarno idemo u određene destinacije koje su nama svima prihvatljive i zapravo koje su nam vrlo bitne. Mhm. Tako da imamo jako puno suradnjih na tim razinama kao i na razinama da kad dogovaramo dolaske agenata, blogera, influencera da pokušamo zaokružiti cijelu priču jer iznenadili biste se jako puno je toga danas da gost želi što više vidjeti, naša čak županija je tu mala. Tako da recimo primjer određenih hiraca koji su tražili je da slete u Split, provozaju se obalom, hvar, kočula, Dubrovnik, Cavtat i da polete iz Dubrovnika. Tako da vrlo su mogućnosti široke i jako ih puno koristimo. Eto, I moram i u ovom trenutku baš pohvaliti da je jako dobra suradnja. Sjajno. Evo, putujete puno po svijetu, puno toga vidite. E, kako biste usporedili našu županiju sa nekim ono, najpoznatijim svjetskim destinacijama, svi spominju tu Toskanu. Gdje smo mi? Što se tiče brendiranja, nismo na tim razinama. E, jer ima tu još jako puno posla e, i zato se nadam da će planovi upravljanja destinacijom donijeti određene pomake jer gledajte, dobar gost dosta puta ne želi gledati lošeg gosta. I mi smo još uvijek tu negdje gdje ne znamo, to jest nije da ne znamo, nego u činjeničnom stanju da imamo e, koliko je toliko u vršnim periodima e, izražen masovni turizam da se ne lažemo potreban je i on ali kad te strategije odrede gdje ćemo mi kojim smjerom ići više ćemo onda znati a to je više pitanje za politiku i političare što je i u redu i mislim da će plan upravljanja destinacijom odrediti gdje smo i kako smo ali kad gledate kod dalekih destinacija iznenadili biste se recimo E, turistički sajam u Njujorku koji je bio krajem siječnja je zapravo pokazao da unutar Hrvatske je Dubrovnik daleko, daleko najprepoznatljiviji brend. Čak e, daleko poznatiji od same države, a svako drugi Amerikanac koji je bio na sajmu je znao za Dubrovnik. A ostalo je e, kasnije upoznao i istraživo. Australci, evo ja to volim reći, moj prijatelj jedan, školski koji živi u Australiji već 15 godina je rekao da zadnje 3-4 godine je nevjerojatno koliko Australci zapravo pričaju o Dubrovniku i to je recimo neko tržište gdje se dogodine definitivno trebamo još više usmjeriti jer Australci, Novozelandžani i općenito daleka tržišta su nama strahovito velik potencijal. Evo. Puno vam hvala što ste bili naš gostu u protekle dvije emisije. Evo, možda se uskoro ponovno vidimo u našem studiju i svima nama skupa želimo jednu izvrsnu sezonu. Hvala ponavno. Hvala vama i vašim gledateljima. E, hvala i vam, dragi gledatelji. E, ugodan vam ostatak večeri. A mi se vidimo ponovno idući utrok. Da viče.